Mislim da se svaka žena u Hrvatskoj može ugledati na doktoricu Ružicu Čavar, jer sam se zapravo ja kao muškarac ugledao na nju i njezinu gorljivost i dosljednost sve do smrti. Svaka žena u Ružici može stvarno prepoznati ono što čini ženu vrsnom. To velika nam je čast što smo prvi, zapravo naš pater Marko Glogović, koji je utemeljitelj naših udruga, prvi primio nagradu od gospođe Ružice Čavar. Gospođa Ružica je veliki idol i naši, poznavajući nju, vrlo smo zahvalni na svemu što je učinila na području naše borbe za nerođene. Gospođa Ružica Čavar, sada pokojna, i njezin suprug, pokojni gospodin Mate Čavar, su bili vrlo poznati ljudi koji su se odazivali na sva domoljubna događanja koja su bila organizirana i jesu još uvijek organizirana u gradu Zagrebu. Naravno da nam mogu biti veliki uzori, jer i njihov obiteljski život, ali i njihov zajednički rad na svemu onome dobrobiti hrvatskog naroda i hrvatske domovine mogu nam biti veliki uzori. Jer malo je tako upornih ljudi, tako dostojanstvenih ljudi i tako ljudi koji su za hrvatsku stvar cijeli svoj život dali, pogotovo u slobodnoj domovini Hrvatskoj, počevši od onih prvih dana teškoća uspostavi slobodne i neovisne države Hrvatske, pa sve dok su bili živi. Posljednjih nekoliko godina doktorica Ružica posebno posvetila radu da nama, meni kao pojedincu i drugima, približuje važnost borbe za život od začeća do prirodne smrti, i mislim da je ona ovo prepoznala kao zapravo najvažniju borbu. Pa sigurno da je utjecala i na patera Marka, baš kao i na sve nas. On je uvijek govorio kako je ona velika žena i mislim da ju je jako, jako ju je cijenio.